Tijekom jutarnjih sati priveden dubrovački poduzetnik Dragan Grubišić, osumnjičen da je uz prijetnje smrću iznudio značajne iznose, a jednom od oštećenika nanio materijalnu štetu od čak 5 milijuna kuna. Ovo je do sad najgori dan po broju zaraženih u državi. S brojkom od 358 oborili smo novi rekord. U našoj županiji 12 novih slučajeva, od toga 7 iz Dubrovnika. Zaražena je djelatnica osnovne škole Ivana Gundulića u Gružu te odgajateljica u vrtiću u Župi Dubrovačkoj. Sjećate li se onih famoznih 14 milijuna kuna koje je gradonačelnik još u svibnju najavio? Direktorica turističke zajednice grada Dubrovnika Ana Hrnić u Točki gledišta otkrila kako tih novaca zapravo nema. Koliko bi se to sada i dogodilo, svakako da se ti novci neće uložiti u promociju 2020. nego eventualno kada dođu za 2021. Ceremonijom ispred Dubrovačke katedrale zatvorene su 71. Dubrovačke ljetne igre. Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Iznuda i lihvarski ugovor, kaznena su djela za koja se sumnjiči poznati dubrovački poduzetnik Dragan Grubišić. Riječ je o ozbiljnim optužbama za djela uslijed kojih je navodno jednu osobu oštetio za čak 5 milijuna kuna. Istoj osobi navodno je i prijetio smrću. Grubišić je danas priveden. U Lisicama i s policijskom pratnjom pred sud je danas priveden poduzetnik Dragan Grubišić. Uhićen je jučer, a danas je doveden pred suce istrage. Kaznena djela za koja se sumnjiči su iznuda i lihvarski ugovor na štetu 62-godišnjeg građanina Dubrovnika i 67-godišnjeg Konavljanina. Dakle, nakon njegovog uhićenja, temeljem naloga suca istrage Županijskog suda u Dubrovniku, izvršene su pretrage smještajnih objekata koje koristi osumnjičeni kao i vozila, i tom prilikom pronašli smo veću količinu novca kao i dokumentacije koje najvjerojatnije proizlaze iz počinjenja navedenih kaznenih djela. Konkretno, Grubišić je navodno lihvario 62-godišnjaka, nekadašnjeg poslovnog partnera, posljednjih 15 godina tako što je na njega vršio pritisak da mu na osnovu nepostojećeg duga isplati 250 tisuća eura, zbog čega je oštećeni bio prisiljen prodati dio svoje imovine. Optužen je i da je oštećeniku prijetio smrću. Svemu je prethodila ozbiljna policijska istraga. Tijekom kriminalističkih istraživanja vezano za ovakva kaznena djela, kriminalističko istraživanje svakako duže traje kako bi se mogli prikupiti svi relevantni dokazi, a tu nam je najvažnija suradnja sa oštećenicima, što je nažalost rijetkost s obzirom da se oštećenici često boje, ne znam iz kojeg razloga, onaj da prijave počinitelja. Voditelj kriminalističke policije pozvao je građane koji imaju saznanja o ovom ili sličnom slučaju da se jave. Mi ćemo nastaviti kriminalističko istraživanje u tom smjeru vezano i za druge počinitelje i eventualne oštećenike. Zato još jednom koristim ovu priliku da pozovemo sve možebitne oštećenike ovakvim ili sličnim kaznenim djelima da se s punim povjerenjem jave policiji i da zajedno surađujemo i riješimo njihove probleme. Grubišić se tereti da je 67-godišnjaku iskonavala od 2018. do 2020. u više navrata, iskorištavajući financijske poteškoće, lakomislenost i naivnost oštećenog, posudio novčani iznos od najmanje 78 tisuća eura, uz nesrazmjernu kamatu na osnovu kojemu je isplatio najmanje 38 tisuća i 400 eura, ali je unatoč plaćenoj kamati njegov dug i dalje rastao, pa je oštećeni zbog nemogućnosti vraćanja duga i straha od osumnjičenika bio prisiljen napustiti Republiku Hrvatsku. Inače, sukladno kaznenom zakonu, predviđena zatvorska kazna za lihvarski ugovor je od 1 do 8 godina zatvora, a ista je kazna predviđena i za iznudu.
Ovo je do sad najgori dan po broju zaraženih na razini države. S brojkom od 358 oborili smo novi neslavni rekord. Najviše novozaraženih koronavirusom je i dalje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, čak 138. Situacija s COVID-om nije baš stabilna niti u našoj županiji. U posljednja 24 sata potvrđeno je 12 novih slučajeva oboljenja od COVID-19 infekcije. Kako javljaju iz županijskog stožera, na području grada Dubrovnika 7 je novih slučajeva. Među njima je i djelatnica osnovne škole Ivana Gundulića u Gružu. Zaražene su i dvije osobe u Župi Dubrovačkoj, od kojih je jedna odgajateljica u tamošnjem vrtiću, pa je sukladno tome cijela vrtićka grupa uz dvije kolegice oboljele smještena u samoizolaciju. Tri nova slučaja potvrđena su i u gradu Metkoviću. Oporavilo se 6 osoba, dvije iz Dubrovnika te po jedna iz Metkovića, Trpnja, Opuzena te jedna osoba s prebivalištem izvan naše županije. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 5 pacijenata pozitivnih na COVID. U samoizolaciji u našoj županiji je 331 osoba, a u posljednja 24 sata nije utvrđeno kršenje ove mjere. A sigurno niste zaboravili onu famoznu marketinšku kampanju od 14 milijuna kuna s kojom je prvi put izašao gradonačelnik Mato Franković u svibnju ove godine na sastanku na kojem je, između ostalog, dogovorena marketinška strategija kojom će zajednički nastupiti grad Dubrovnik, turistička zajednica grada Dubrovnika i zračna luka Dubrovnik, a sve s ciljem poticanja avioprijevoznika na uvođenje linija za Dubrovnik. Gradonačelnik je tada najavio kako je grad Dubrovnik spreman sufinancirati letove za Dubrovnik u iznosu od 14 milijuna kuna. Nakon nekoliko mjeseci izbjegavanja naših kamera, aktivirala se direktorica turističke zajednice Ana Hrnić, pa je tako sinoć, gostujući u emisiji Točka gledišta, otkrila kako tih novaca zapravo nema. Do dana današnjeg mi ne znamo što je zapravo s tom famoznom kampanjom od 14 milijuna kuna, postoji li uopće tih 14 milijuna kuna, ako postoji, jesu li ti novci utrošeni, gdje su konkretno utrošeni, evo, to vas moramo ovako pitati jer doista, evo, koliko je prošlo, 2-3 mjeseca i dalje upitnik u zraku. Da, pitanje je u svakom slučaju vrlo ozbiljno, ali evo ja malo imam osmijeh na licu jer je meni više cijela ta priča oko 14 milijuna kuna postala kao neka poštapalica. Dakle, evo da objasnimo, jer nekako je ispalo u principu u javnom prostoru doživljaj da evo TZ ima tih 14 milijuna kuna, ali ne zna što bi s njima. Međutim, naravno to nije slučaj. Dakle, situacija sa 14 milijuna kuna je bila sljedeća. Ministarstvo turizma je trebalo dodijeliti taj novac gradu Dubrovniku, a zatim grad Dubrovnik turističkoj zajednici grada Dubrovnika. Tijekom tih sastanaka na kojima je bio i gospodin Maslaš, dakle, dogovoreno je da ćemo mi uz pomoć zračne luke, dakle, napraviti jedan operativni plan ulaganja prema aviokompanijama, što smo mi napravili. Međutim, s obzirom da ti novci još uvijek do nas nisu došli, naravno da... A gdje su ti novci onda? Pa, vjerojatno u Ministarstvu turizma. Gradonačelnik je naravno ta osoba koja komunicira sa ministarstvom i dalje se to skupa dogovara. Dakle, kao što sam spomenula, naš je zadatak bio u tom dijelu da mi uz pomoć zračne luke temeljem pretežno dakle, nekih najava za ovu godinu koje jesu malo bile, kako bih rekla, jeli promjenjive kao što je i sve promjenjivo ove godine. Temeljile su dakle na tim očekivanjima i najavama za ovu godinu i na rezultatima prethodne godine i u tom smislu je nama zračna luka zaista puno pomogla, a kažem što se tiče samog razgovora, pregovora, to ide dakle od strane TZ-a prema gradonačelniku, a od gradonačelnika prema ministarstvu. A jeste li u kontaktu možda s gradonačelnikom, je li on kontaktirao ministarstvo resorno da vidimo hoćemo li dobiti tih 14 milijuna kuna ili ih uopće nećemo dobiti, pa da zaključimo tu temu. Onda je gradonačelnik preuranjeno izašao s tih 14 milijuna kuna, nije trebao u stvari. Pa ja vjerujem da će od toga u konačnici nešto biti, naravno sad za 2020
2020. Očito, onda za ovu godinu od 14 milijuna kuna ništa. Pa ja, a za sljedeću sezonu možemo računati. Pa ja ne znam zaista na što, kako i koliko to što možemo računati. Zaista u to ne bih htjela ulaziti jer kao što sam spomenula nemam direktnu komunikaciju s ministarstvom pa nemam ni nekakve baš jako precizne informacije. Međutim, ja kažem ukoliko bi se to sada i dogodilo, svakako da se ti novci neće uložiti u promociju 2020. nego eventualno kada dođu za 2021. Dodajmo još kako smo upit o 14 milijuna kuna poslali i Ministarstvu turizma i sporta. Zanimalo nas je hoće li i kada dati te novce gradu Dubrovniku. Čim dobijemo odgovor, cijenjeni gledatelji, izvijestit ćemo vas. A postizao Dubrovnik vrhunske turističke rezultate ili pak loše poput ovogodišnjih, ministri turizma neće ga obići. Barem ako je suditi po mandatu prethodnog Garija Cappellija, ali i početku mandata aktualne ministrice Nikoline Brnjac. Ministarstvo turizma u formiranju nove vlade pripojen je i sektor sporta, a na čelo je zasjela mlada ministrica Nikolina Brnjac, bivša državna tajnica u Ministarstvu prometa, ali i vanjskih i europskih poslova. Ona je Dubrovnikom prošetala jednom, barem službeno, i to u jeku kampanje za europarlamentarne izbore kao kandidatkinja na listi HDZ-a. Za Dubrovačku televiziju tad je komentirala kapitalne infrastrukturne projekte, obzirom na to da je još uvijek bila državna tajnica u Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture. Europskim fondovima želimo približiti i Dubrovnik, i Korčulu, i Ploče na prometnu mrežu Europske unije, odnosno na svjetske prometne tokove. Njen prethodnik, Gari Cappelli, Stradunom je prošetao u svibnju 2017. Podružio se tad s članovima HDZ-a s područja Dubrovačko-neretvanske županije i dao potporu kandidaturama Mata Frankovića i Nikole Dobrosavića. Drugi put susreli smo ga u prosincu 2019. Tad je prvo održao sastanak s dubrovačkim gradonačelnikom, a onda otišao do hotela Adria, gdje je HDZ organizirao sastanak svog odbora za turizam. Proteklih godina Dubrovniku su se voljeli lijepiti epiteti turističke meke ili bisera Jadrana. Epiteti su se doduše dijelili na daljinu jer ga bivši ministar i nije obilazio. Možda se vodio time da je dovoljno Frana Matušića imenovati državnim tajnikom, pa je Dubrovnik zastupljen. Ova sezona je pak puno lošija, korona je itekako utjecala na turizam, a posebno u Dubrovniku koji je većinom aviodestinacija. Aktualna ministrica Brnjac obilazi istarsko područje i tamo organizira konferencije za medije, što je vidljivo i na službenim stranicama Ministarstva turizma. U turistički najpogođeniji Dubrovnik nije joj palo na pamet doći. Doduše, Frano Matušić i dalje je državni tajnik. I'm sure that today's ceremony will help enhancing cooperation and understanding between our countries. Prije dva dana predstavljena su nova pravila za odvijanje nastave u osnovnim i srednjim školama. Dok je dio uputa jasan i detaljan, ravnatelji škola zabrinuti su jer nije razriješeno na kojim bi se način trebao realizirati produženi boravak djece u školama ili pak odvijanje nastave za izvorne predmete. Školska nastava počinje 7. rujna. Iz resornog ministarstva i Zavoda za javno zdravstvo predstavili su javnosti niz uputa čiji je cilj prvenstveno smanjiti fizički kontakt među grupama, pojačati higijenu prostora i osobno te redovito provjetravati. Održan je sastanak ministra s ravnateljima osnovnih i srednjih škola kako bi se usuglasili i ostali detalji. Donešena su neka načelna pravila, neke stvari još nisu iskonkretizirane kao na primjer sa produženim boravkom, što će biti, tu će vjerojatno trebati neka nova radna mjesta jer djeca se ne smiju miješati. Zatim dostalo je nedorečeno pitanje izborne nastave stranih jezika koja bi trebala ići online. Za učenike od 5. do 8. razreda je poželjna distanca 1,5 metara, za srednjoškolce i do 2 metra. Iz ministarstva su školama ostavili na izbor kako će organizirati nastavu. Naime, u razredima gdje bude bilo previše djece u odnosu na veličinu prostora, može se razmišljati o turnusnoj nastavi, alteracije kroz jedan tjedan ili režim 3+2 ili 2+3 dana. Naša škola ima tu dobru opciju jer imamo prostora gdje se mogu smjestiti djeca na udaljenosti od 2 metra
na primjer, ako bi do izborne nastave došlo, ako bi se mogle miješati grupe. Postoji mogućnost da se jedan tjedan predmetna nastava ide online, drugi tjedan da budu ti isti, da se dijele razredi, odnosno odjeli u dva dijela. Postoji ta mogućnost, međutim, evo, naša škola nastoji to izbjeći. Mi smo se već prije organizirali i dogovorili da će nam učenici od 5. do 8. i zapravo cijela škola će svaki razred imati svoju učionicu i neće biti toga gibanja preko 5 minuta da što manje smanjimo kontakt. Dolasci i odlasci kao i odmor neće biti u isto vrijeme za sve učenike, a razmatra se i mogućnost blok satova, to jest dvosatne ili trosatne nastave iz istog predmeta. Ravnateljica Gruške škole kaže kako očekuje da će se na sutrašnjem sastanku s gradonačelnikom razjasniti nužni detalji, a dotad razmišljaju o dvije moguće opcije. Na stolu su nam sad dva scenarija, a to je dvije smjene i to je nastava 3-2 ili tjedan-tjedan, znači pola učenika je u školi, pola je online i onda se izmjenjuje. Evo, po kapacitetu smo prilično velika škola, imamo veliki broj učenika, na koji način će to biti izvedivo? Eles je i ranije izražavala zabrinutost zbog profesora i učitelja koji su u rizičnoj skupini. Do danas ipak nije dobila potpun odgovor o tome kakva će biti postupanje s njima. Preporuka je, znači, ako možemo ići u trgovinu kupovati, da možemo ići onda i na rodno mjesto. Svi su dobili upute da se zapravo posavjetuju sa svojim liječnikom. Tako isto i za učenike. Znači, dobili smo uputu koliko učenik ima neku kroničnu bolest i koliko bi mu bilo ugroženo zdravlje, znači treba donijeti ispričnicu ili od specijalista ili od liječnika obiteljske medicine ili liječnice školske medicine. Mjeranje temperature kod ulaza djece u škole se pokazalo kao nepraktično, ali apelira se na roditelje da izmjere temperaturu prije kretanja djeteta u školu, a stariji učenici to trebaju raditi sami. Svaka mjera koju pojedina škola donese može se s vremenom mijenjati ovisno o epidemiološkom stanju. Roditelji će u svim odlukama biti pravovremeno obaviješteni putem roditeljskih sastanaka, a savjetuje im se i da redovito prate internetske stranice škola. Izgradit ćemo koncertnu dvoranu u Dubrovniku. Bilo je jedno od obećanja u HDZ-ovoj kampanji za prošle lokalne izbore. Ona do danas, 3 godine poslije, nije izgrađena, a da je itekako potrebna gradu potvrđuju i brojni poznati umjetnici koji u njega dolaze. Probudi se grade, vrijeme je da Dubrovnik dobije koncertnu dvoranu. Jedna je to od poruka koju je dubrovački HDZ i njihov tadašnji kandidat, a danas gradonačelnik Dubrovnika, slao u promotivnim videima na društvenim mrežama. U više od 3 godine mandata HDZ-ovog Mata Frankovića Dubrovnik koncertnu dvoranu nije dobio, a da mu je itekako potrebna poručuju brojni umjetnici koji u grad stižu. Poručio je to jučer i proslavljeni glumac Rade Šerbedžija. Silom nekih datosti gdje se naš život sve više mijenja u ovo atomsko doma i dobiva nekakve gotovo neprirodne karakteristike, tako se i Dubrovnik umorio u tome. Tako je više ni te naše pozornice nisu toliko slobodne i nezaštićene od buke, od vreve, od nervoze, od zvukova. To je glavni problem. Tako da ja mislim da Dubrovnik zaslužuje i mora dobiti jedan pravi koncertni prostor zatvoreni i jednu pravu kazališnu dvoranu zatvorenu tih. O temi koncertne dvorane danas smo htjeli porazgovarati s gradskom pročelnicom za kulturu Anom Hilje. Zahtjev za njenu izjavu uputili smo gradskoj upravi, no poručeno nam je da upit možemo poslati pisanim putem te da će na njega na taj način biti i odgovoreno. To smo i učinili, no odgovor nismo dobili. A koncertna dvorana koju ne znamo nije li određena lokacija zaista je potreba svima. Od Dubrovačkog simfonijskog orkestra pa do drugih izvođača koji u grad dolaze i vole doći. I nije ona potreba od danas, od prije 3 ili 10 godina. Ona je logika koja se nameće u gradu poput Dubrovnika. No ni u zadnje 3, ni 10, ni 15 godina nitko je nije realizirao.
Spektakularnim koncertom pod ravnanjem maestra Ivali Panovića i uz nastup opernih zvijezda, sopranistice Lane Kos i baritona Željka Lučića, te kratkom ceremonijom u kojoj su sudjelovali dubrovački glumci i glazbenici, spremajući uz himnu slobodi festivalsku zastavu Libertas, do sljedećeg ljeta zatvorene su 71. Dubrovačke ljetne igre. Program sinoćnjeg završnog koncerta počeo je izvedbom uvertire opere Fidelio, s kojim su ove igre i bile otvorene, a nakon toga su se nizali probrani ulomci i arije poznatih opernih dijela velikih skladatelja. Kazališni glumac Nikša Butier govorio je ulomak iz Milana Milišića, završivši riječima "Samo daj Bože zdravlja, pa će sve brzo proći", a njegov kolega Maro Martinović odmah potom i stihove himne slobodi. U izvedbi su mu se pridružili i solisti, orkestar, članovi mješovitog zbora Libertas te publika. Dramske umjetnice Doris Šarić-Kukuljica, Perica Martinović, Nataša Dangubić i Mirej Stanić te glazbenici Eva Šulić i Stjepo Medo složili su zastavu Libertas, čime su svečano zatvorene 71. igre. I obrani. Nećete me dobiti na 9-7. Sad sam u mirovini. Vazda ukipljen. Za ludu licem stojim sprama zore, nikada ona da me pozre. Drugi je mi je vode poslije. No zato noć. U palači Sponza večeras će se upriličiti otvorenje izložbe Rudolfa Patera, poznatog hrvatskog slikara koji je prvi put autor jedne konceptualne izložbe pod latinskim nazivom koji u prijevodu znači poštu i grad. Izloženi su dijelovi oslikanog renesansnog stropa jedne dubrovačke palače, a umjetnik kaže kako za ovu priliku namjerno nije napravljen katalog jer smatra kako artefakti govore sami za sebe. Izložba se otvara večeras u 21 sat, a Pater kaže kako se nada da će publika shvatiti njegovu namjeru da povijesnu vrijednost grada sačuva od zaborava, kao što je on spasio oslikane dijelove stropa kada su bili odbačeni. Ovo je u stvari posvećeno na neki način, to je epitaf mom prijatelju, velikom pjesniku Tonku Marojeviću. Ja sam imao sreću da sudjelujem u izradi knjige Redak mulja, redak pjene. To mu je zadnja zbirka poezije. Ja sam uredio kaver. Bavim se dugo vremena promišljanjem o smrti. I ovo je bio trenutak kad sam mogao napraviti nešto što je iskorak iz mog slikarstva, koje je prema ovom arhaično, dosadno, vidljivo, sveza svega, da su ovi artefakti svjedočili vremenu kad su veliki dubrovački renesansni pjesnici izgovarali, recitirali svoje stihove pred damama. Bio je to za mene, ja bih rekao, izazov s jedne strane, a s druge strane zakoračio sam apsolutno u nepoznato. Ante Daničić oprostio se od Skvera, a Karlo Caput pozvan je u najjaču europsku borilačku organizaciju. Bogate sportske minute s kolegom Davorom Lopinom su pred vama. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u sportskim minutama. Član dubrovačkog gladijatora Karlo Caput novi je član KSV-a, najjače europske borilačke organizacije. Caput u svojoj karijeri ima 8 pobjeda i 1 poraz, a poziv iz KSV-a nije mogao odbiti, iako je prihvatio borbu kao zamjena. Priliku za pobjedu u debiju Caput će imati ovu subotu u Poljskoj protiv domaćeg borca Mačeja Kažečka, koji je u 7 borbi upisao 6 pobjeda i 1 poraz. A što mogu reći? Da mi je to prilika i da je moram iskoristiti. Idem sve da od sebe, pa što Bog da,
spreman sam, trenirao sam cijelo ljeto, neke sam borbe bile odgođene, moji se kolege isto spremali za mečeve, tako da sam njima pomagao maksimalno, ostao sam u formi. Dobar sam s kilažom, protivnik je dobar, ima 6 pobjeda, 1 poraz. Ne znam puno o njemu, ali ima dosta nokauta, tako da sigurno je dobar stand-upu, a ja ga idem iznenadi u hrvanju. I parteru. Na ovaj event sa mnom ide Kristijan Perak. A što možemo očekivati, da ćemo dati sve o sebe i što Bog da. Spreman sam i to je to. Nakon što smo jučer objavili kako će nogometaši Gošk Dubrovnika 1919 u pretkolu Kupa Hrvatske igrati protiv nogometnog kluba Bijelo Brdo, danas donosimo reakciju iz dubrovačkog trećeligaša. Igrači uvjereni u prolaz dalje, iako ih očekuje težak posao. Izvukli smo znači to Bijelo Brdo, drugoligaša, po meni i po momcima, znači možda smo mogli proći malo bolje, međutim najbitnije da igramo doma, protivnik je prolazan, respektiramo ga, rang su poviše nas, ima par dobrih igrača koje znamo, Ivan Aleksić znači, koji je bio kod nas prošle sezone, čak i Pera Raguža koji je bio prije par sezona kod nas, respektiramo ih, ali daćemo sve od sebe i nadamo se prolasku. Međutim, do Bijelog Brda znači još sigurno 15 dana, čini mi se da je 9.9. utakmica. Fokusirani smo prije svega na blato i na početak prvenstva. Bitno da ne krenemo s 3 boda na domaćem terenu. Bijelo Brdo će doći, spremit ćemo se i odigrati ćemo tu utakmicu, ne sumnjamo u ekipu kako treba. Nažalost svih navijača Skvera, danas se Ante Daničić, jedan od najboljih igrača Dubrovačkog kluba, oprostio od aktivnog igranja za Skver. Odluku nije donio ishitreno, već se na nju odlučio teška srca. Ante Daničić se oprostio od crveno-plavog dresa. Odlučio je tako jedan od najboljih i najborbenijih igrača Dubrovačkog kluba, mjesec dana uoči početka nove sezone. Opraštam se od dresa Skvera, odlučio sam da je najbolje za mene i za moju budućnost, za moje zdravlje, da se malo odmorim, što se kaže. Bilo je tu dosta treninga, dosta utakmica, dosta putovanja, dosta kilometara, svega došlo je do zasićenja, evo i sad mislim da je to najbolje, najpametnije. Daničić ističe kako u razgovoru s upravom kluba dogovorio kako više neće nastupati, međutim od aktivnog igranja još ne misli odustati. Zavisi hoće li se pojaviti neki ozbiljan projekt ili nešto što bi meni bilo interesantno, ali trenutno je takvo stanje da evo, neću biti igrač Skvera, vidjet ćemo šta će se dogoditi u budućnosti. U Skveru od svoje 16. godine prisjetio se svih lijepih trenutaka. Nešto kao najdraže što se tiče Skvera, mogu nabrojati sve suigrače i ekipu koji su bili tu sa mnom, naravno trenere i ove koji su bili u back office-u, što se kaže, pokojnog Sinišu Bačića i ostale koji su nas gurali. Najveći uspjeh za nas kao ekipe koji smo zajedno odrasli, zajedno igrali nogomet na svakakvim terenima je bio ulazak u prvu ligu. Daničić je na kraju istaknuo kako je upisao školu za trenere, a trenutačno vodi mlađe kategorije malonogometnog kluba Skver. Hoće li jedan od najsrčanijih igrača Skvera karijeru ipak okončati u crveno-plavom ili nekom drugom dresu, ostaje za vidjeti. U razdoblju od 31. kolovoza do 5. rujna Atletski klub Dubrovnik organizira ljetnu školu atletike. Iako u minimalnim uvjetima, u Atletskom klubu Dubrovnik trude se maksimalno održati broj djece, ljubitelja kraljice sportova, te preko ljetne škole pokušati i povećati broj zainteresirane djece. Već sljedeći tjedan Atletski klub Dubrovnik organizuje ljetnu školu atletike. Znači to mjesto i vrijeme je stadion Lapa, znači gdje se organizuje 5 treninga tjedno u roku sat vremena, dobije se majica, diploma u završenoj školi i plus subota, znači kada se završi 5 dana, subota se ide na izlet na Lokrom. Na ljetnoj školi smiju sudjelovati djeca od 5 do 13 godina, prijave su otvorene do nedjelje, znači možete se prijaviti na mail i na broj mobitela, sve se nalazi na stranici Atletskog kluba Dubrovnik.
Džugum ističe kako su ljetnu školu organizirali zbog početka nove školske godine, a tada bi trebali objaviti i nove upise. A također animiramo i djecu i kasnije roditelje i ostale trenere zbog otvorenog prvenstva Dubrovnika koji se održava na ovom stadionu 10.10. Broj mjesta za upis u ljetnu školu atletike je ograničen, a detaljnije informacije mogu se pronaći na službenoj Facebook stranici Atletskog kluba Dubrovnik. Nade Jug Adriatic osiguranja otputovale su jutros put Rijeke gdje se od sutra do nedjelje igra završni turnir prvenstva Hrvatske. Na turniru nastupa 12 momčadi iz cijele Hrvatske koje su podijeljene u 4 skupine. S obzirom na to da smo dosta dobro radili i sve, mislimo da će biti prvenstvo podjednako za ovo jedno prvenstvo gdje se može ući među 4, čega će puno i sreće, jer mislim kao što sam rekao prije, imaju dvije ekipe dosta dobro jake, to je Mladost, Mladosčak, a ovo drugo sve ostale je podjednako, jer mi smo ih već i susreli. A nama je najbitnije da djeca odigraju dobro, da daju očevi sve što mogu i bit ćemo vjerovatno i zadovoljni. S najavom jugaša stigli smo do kraja sporta. Svakako budite s nama i sutra, a do tada lijepi pozdrav. Nastavlja se sunčano vrijeme. Slijedi vremenska prognoza. Sutra će prevladavati sunčano, osobito na jugu. U unutrašnjosti ujutro može biti magla, a na sjeveru i prolazno umjerene na oblake. Kraći popodnevni pljusak moguć je u Gorskome kotaru i unutrašnjosti Istre. Vjetar većinom slab, u Baranji umjeren sjeverac, a duž obale ponegdje i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka između 14 i 18, na moru od 19 do 22, a najviša većinom između 26 i 31 Celzijev stupanj. Sutra će u našoj županiji biti vedro i sunčano, te uglavnom tiho. Temperatura zraka iznosit će 29 Celzijevih stupnjeva, u moru je 26. I u gradu će biti vedro i sunčano, a nakon slabog jutarnjeg istočnjaka i tiho. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 29 Celzijevih stupnjeva. Idući dani bit će prevladavajuće sunčani i vrući, od petka izraženija južina. Vjetar će jačati, a temperatura zraka kretat će se oko 28 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti uglavnom povoljne. Većina ljudi će se osjećati dobro i neće imati poteškoće uzrokovane vremenom. Tijekom dana, s porastom temperature zraka u unutrašnjosti zemlje, osjetljiviji meteoropati mogu osjećati umor i manjak energije. Savjetuje se lagana prehrana uz dovoljne količine tekućine te zaštitu od UV zračenja. Hvala vam na pozornosti, cijenjeni gledatelji. Pratili ste Dnevnik. A pratiti nas možete i putem naših portala dutv.hr i dubrovačkiportal.hr. Do sutra, lijepi pozdrav!